ne postoji za čovjeka, draga moja braćo, primarnija obaveza nakon što se poučio svojoj vjeri da to primijeni u svoju praksu. Jer znanje koje će čovjek koristiti na sudnjem danu je znanje koje se primijeni u praksu. U protivnom, to znanje je, znači, samo ne uzaludno. Nije uzaludno nikako, nego je dokaz, kamo sreće da je uzaludno, nego je dokaz protiv čovjeka na sudnjem danu. Znači, dokaz je protiv čovjeka, jer je čovjek dužan da radi shodno onome što je naučio. U protivnom, kakva je korist od znanja? Znanje je samo znanje da bi ga prepričavali, da bi neko izišao i pokazao kako je hafiz Kur'ana i kako lijepo uči, i kako neko zna, ne znam, 100, 200 ili 300 hadisa i da bi prepričavao pred ljudima ili zna izreke uleme pa da bi se raspravljao sa drugima i slično tome, nije znanje došlo radi toga. Pa je znanje, cilj od znanja je da se, znači, to znanje primjeni u praksu. I zato se znanje tretira sredstvom, a ne ciljem. Znanje je, znači, sredstvo, a nije cilj. To je put do cilja. Kada bi čovjek se mogao pokoriti Allahu uz velikom i malom, u svemu kako treba, bez znanja, ne bi morao učiti. Jer učiš kako ćeš se pokoriti. Pa je to, znači, a sredstvo, znači, do sredstva do cilja.